Dobar dan svima. U videu slijedi još jedno objašnjenje koje nećete naći u uputama za klavijaturu, a radnja koju ću opisati je jednostavna i može vam biti vrlo korisna. Tema je kako obraditi ritam gdje se na istom kanalu mijenjaju vrijednosti za svaku sekciju. Pogledajte na što konkretno mislim. Uobičajeni način za miksanje ritma je sljedeći. Postupak koji ću raditi je isti za sve Yamahine aranžere. Ja ću koristiti jedan tvornički ritam iz Genosa. Prvo otvaram mikser konzolu i pojačat ću pad na vrijednost 70. Da bi pohranio ovu izmjenu, odlazim u Style Creator i preko gumba Save pohranjujem ritam. Nazvat ću ga novim imenom. Dakle, dovoljna su samo 4 koraka i možemo vidjeti i čuti da novi ritam na svim sekcijama, dakle na sve 4 varijacije, ima istu vrijednost. Ali ponekad se dogodi da želimo istaknuti kanal samo na jednoj određenoj varijaciji. Recimo da ja hoću imati glasniji pijano samo na A varijaciji, a ostale bih želio ostaviti na starom volumenu. Ovo se može jednostavno uraditi i postupak je vrlo sličan, jedino je drugačiji redoslijed. Sada prvo otvaram Style Creator i tek nakon toga ulazim u mikser. Možete primijetiti da su oznake za kanale nešto tamnije boje. I za kraj samo spremam ovo kao novi ritam. Vidite da je na varijaciji A volumen podignut, a da na ostalim varijacijama imamo staru vrijednost. Dakle, tajna je samo u redoslijedu radnji. Ako prvo mijenjamo vrijednost u mikseru i nakon toga otvaramo Style Creator, promjena će biti globalna, dakle odnosit će se na sve sekcije u stylu. Ali ako iz Style Creatora odlazimo u mikser, vrijednosti koje upisujemo djelovat će parcijalno, to jest samo na onu sekciju koja je trenutno aktivna na panelu ploče. Na isti način možemo djelovati na sve varijacije unutar styla. Ulazim u Style Creator i na brži način ulazim u mikser preko gumba Direct Access. I dalje se nalazim u Style Creatoru i kao što možete vidjeti, svaka varijacija ima svoju vrijednost za volumen. To ću na kraju pohraniti kao novi style. Na isti način možemo djelovati na sve ostale parametre koji se nalaze unutar styla, dakle sve one koje vidimo u mikseru, osim na insert efekat.
Dakle, možemo određivati nove instrumente, DSP efekat, equalizer, rezonancu, panoramu. Pogledajte kako to izgleda na jednom primjeru gdje ću na pad kanalu unijeti novi instrument koji će se nalaziti na varijaciji D. I za kraj ovog kratkog videa još jedan odličan trik. Ako smo pretjerali s podešavanjima na pojedinačnim sekcijama, možemo sve jednostavno resetirati i staviti na istu vrijednost. Da biste ovo napravili, potrebno je koristiti onu standardnu metodu koju sam opisao na početku videa i koja djeluje globalno. Dovoljno je minimalno promijeniti parametar koji želimo resetirati i on će ostati na svim sekcijama isti. Pogledajte kako sam to učinio s ovim instrumentom koji je bio promijenjen na varijaciji D. Nadam se da vam je video bio zanimljiv i koristan. Hvala vam na gledanju i do idućeg susreta primite pozdrav od Kaspera.